već duže vrijeme trajao je pravni nasrtaj na političku partiju Bošnjačku demokratsku zajednicu, kao što je to slučaj i sa Islamskom zajednicom i sa svim drugim vrijednim bošnjačkim institucijama. Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka ima za cilj da radi na očuvanju nacionalnog identiteta Bošnjaka u ovoj zemlji, istakao je Fehratović. Obzirom da je na osnivačkoj skupštini Bošnjačke demokratske zajednice za lice koje predstavlja Bošnjačku demokratsku zajednicu tada imenovan gospodin Elfić, mi smo pravnu proceduru nakon vanredne skupštine, poštujući sve zakonske i statutarne načela naše partije, zatražili, podnijeli zahtjev ministarstvu sa cjelokupnom dokumentacijom koja je brojala negdje do 300 dokumenata. Dokazali smo svim pravnim sredstvima da Bošnjačka demokratska zajednica jeste ono što je bila i prije, a da su ljudi poput bivšeg predsjednika pokušali da zloupotrijebe i energiju i povjerenje ne samo organa partije, već cjelokupnog biračkog tijela koje je na prošlim izborima podržalo Bošnjačku demokratsku zajednicu. On je dodao da je zadovoljan jer je uspeo da sačuva emanet koji mu je povjeren i da će već od sutra početi zajedno sa ostalim članovima intenzivno da rade na jačanju Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka. Zaista se osjećam ispunjeno, ponosno i sretno jer smo uspjeli, zahvaljujući najprije pomoć uzvišenog gospodara Allah Đelešanuhu, da sačuvamo emanet koji nam je povjeren i uspjeli smo da povratimo energiju i snagu i naravno uspjeli smo da ne iznevjerimo naše birače koji su prije svega podržali Bošnjačku demokratsku zajednicu, što ona jeste dio ili političko krilo Bošnjačkog nacionalnog pokreta na čijem čelu jeste muftija Muamer Efendija Zukorlić. Više o gostovanju predsjednika Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka dr. Jahije Fehratovića pogledajte večeras nakon vijesti.